Glava 14. Potom dođoše k meni neki od starješina Izraelovih i sjedoše predame. I dođe mi riječ gospodnja govoreći, sine čovječi, ovi su ljudi stavili u srca svoja gadne bogove svoje i metnuli su preda se o što se spotiču na bezakonje svoje. Traže li me doista? Zato govori im i reci im, ovako veli gospod, gospod, koje god od doma Izraelova stavio u srce svoje gadne bogove svoje i metnuo preda se o što se spotiče na bezakonje svoje, pa dođe k proroku, ja, gospod, odgovorit ću mu kad dođe za mnoštvo gadnih bogova njegovih, da uhvatim dom Izraelov za srce njihovo, što su se odvratili od mene svi za gadnim bogovima svojim. Zato reci domu Izraelovu, ovako veli gospod, gospod, obratite se i odstupite od gadnih bogova svojih, odvratite lice svoje od svih gadova svojih. Jer ko bi god od doma Izraelova ili od inostranaca koji žive u Izraelu odstupio od mene i stavio u srce svoje gadne bogove svoje i metnuo preda se o što će se spoticati na bezakonje svoje, pa bi došao k proroku da me upita preko njega, njemu ću odgovoriti ja, gospod, sobom. I okrenut ću lice svoje prema tom čovjeku i učinit ću na njega znak i priču i istrijebit ću ga iz naroda svojega, te ćete poznati da sam ja, gospod. I ako bi se prorok prevario, te rekao što ja, gospod, prevarih onoga proroka, i dignut ću ruku svoju nanj i istrijebit ću ga iz naroda svojega Izraela. I ponijeće obojica svoje bezakonje. Kako je bezakonje onoga koji pita, tako će biti i prorokovo bezakonje. Da više dom Izraelov ne odstupa od mene i da se više ne skvrne svakojakim prijestupima svojim, nego da mi budu narod i ja da im budem Bog, govori gospod, gospod. Opet mi dođe riječ gospodnja govoreći, sine čovječi, ako mi koja zemlja zgriješi, učinivši nevjeru, i ja dignem ruku svoju na nju i slomim joj potporu u hljebu i pustim na nju glad i istrijebim u njoj ljude i stoku, ako bi u njoj bila ova tri čovjeka, Noje, Daniel i Job, oni će pravdom svojom izbaviti duše svoje, govori gospod, gospod. Ako pustim ljute zvijeri u zemlju, te pomore ljude i ona opusti da niko ne može prolaziti od zvijerja, ako bi u njoj bila ta tri čovjeka, tako ja živ bio, govori gospod, gospod, neće izbaviti sinova ni kćeri, nego će se sami izbaviti, a zemlja će opustjeti. Ili ako mač pustim na tu zemlju i rečem, maču, prođi tu zemlju da istrijebim u njoj ljude i stoku. Ako bi ta tri čovjeka bila u njoj, tako ja bio živ, govori gospod, gospod, neće izbaviti sinova ni kćeri, nego će se sami izbaviti. Ili ako pustim pomor na zemlju i izlijem gnjev svoj na nju, da bi krv tekla da istrijebim u njoj ljude i stoku. Ako bi Noje, Daniel i Job bili u njoj, tako ja živ bio, govori gospod, gospod, neće izbaviti sinova ni kćeri, nego će svoje duše izbaviti pravdom svojom. Jer ovako veli gospod, gospod. A kamoli kad pustim četiri ljuta zla svoja, mač i glad i zle zvijeri i pomor na Jeruzalem, da istrijebim u njemu ljude i stoku. I opet, gle, nekoliko će ih ostati u njemu koji će se izbaviti, sinovi ili kćeri. Oni će izaći k vama i vidjet ćete put njihov i djela njihova i utješit ćete se za zlo koje ću pustiti na Jeruzalem za sve što ću pustiti na nj. I oni će vas utješiti kad vidite put njihov i djela njihova. I poznaćete da nisam bez uzroka učinio što sam god učinio u njemu, govori gospod, gospod.